Prijedor je moja prva i zadnja stanca u životu. Tu sam rođen, to je moj grad. Ovo je najljepši dio Bosne. Alde, kad si ti došao u Prijedor, vratio se, eto i nas, tu smo. Ovo je mjesto koje vi volite, za koje živite. Kažete i sami, djeca su mi ovdje i ona su ostala. Dakle, vi ste pravi primjer povratnika koji je imao priliku i za vrijeme rata i poslije rata da ode, ali je ostao. U ovoj sredini, u ovakvoj, kako bi rekao, politički prljavoj sredini, na terenu punom krtnjaka, oni igraju dobar fudbal.